Dopustimo sebi doživjeti čuđenje nad radosnim navještajem Uskrsa u svjetlu koje obasjava tamu kojom je tako često obavijen naš svijet. Požurimo se sa prevladavanjem sukoba i podjela i otvorimo svoje srca onima koji su u najvećoj potrebi. Požurimo ići putevima mira i bratstva. Radujmo se konkretnim znakovima nade koji nam stižu iz toliko zemalja, počevši od onih koji nude pomoć i dobrodošlicu svima koji bježe od rata i siromaštva. Istovremeno spotičemo se o kamenje i prepreke koje nas tjeraju da još brže idemo prema uskrslom gospodinu. Njemu se, dakle, pomolimo. Gospodine, pomozi nam da trčimo tebi u susret. Pomozi nam da otvorimo svoja srca.